svojoj županiji za političku podršku. Kako gledate na povratak migranata? Ja bih volio da je Hrvatska država brižna majka koja brine o svakom svom građaninu. Ali mi u Hrvatskoj imamo samo jednu brižnu majku. To je HDZ koji brine o svim svojim kadrovima. Nitko nije, dakle, koji je bio maknut s određene pozicije, ostao na cesti, svi su našli negdje poziciju ili u Hrvatskim šumama, Hrvatskim vodama ili bilo gdje drugdje. I u ovoj Hrvatskoj, nažalost, dakle, država je u službi HDZ-a koji je brižna majka svojim članovima. Tako da uopće nije bilo sporno da će oni Tušeka ostaviti negdje na cesti. Tako da evo, Tušek će kao državni tajnik u ministarstvo.